Evo, hvala svima. Prije svega želim vam sve najbolje u 2023. uz nadu koju vjerujem da dijelimo, a to je da se mnoge stvari koje smo doživjeli u 2022. ne ponove. A jedna koja nas je mučila 2022. nažalost muči nas već od početka 2023. godine, a to je povećanje cijena. I koliko god se možda čini glupo, ali ne mogu, naprosto ne mogu pobjeći od toga da su mi opravdanja koje ovih dana slušamo od Plenkovića i drugih HDZ-ovaca smiješna. Cijelu 2021. i 2022. ne samo ovdje u Hrvatskoj, nego iz inozemstva, dolazila su upozorenja da sa konverzijom iz domaće valute u euro, iz kune u euro, dolazi do zaokruživanja cijena koje uvijek ide na gore. Iz Slovenije, guverner njihove banke je o tome vrlo plastično i konkretno govorio. Ali isto tako dao je prijedloge što je Slovenija napravila da to zaokruživanje barem malo ublaži. Vlada Republike Hrvatske od tih mjera nije prihvatila gotovo ni jednu. Pogotovo ne onu najučinkovitiju, crne liste u realnom vremenu koje će ukazivati građanima na to tko ih dere, a ne da to vide kada moraju izvaditi karticu, kune ili eure na blagajnama trgovačkih centara. Međutim, vlada to nije napravila. I sada se čudi. Čudi, šokirana je što se dogodilo ono za što su svi znali da će se dogoditi. Svi osim njih. Svaki prijedlog su odbili. Na svaki prijedlog su se nasmijali, odmahivali rukom i pričali o nekakvom poskupljenju od 2 ili 3 lipe za šalicu kave. Nažalost, dogodilo se puno gore od toga. I što sad čine? Nekakve ad hoc mjere po kojima bi se svi trebali nadati da će do ovog petka ili nekog drugog petka povećanje cijena biti odgođeno. A i ako se odgodi i vrati, vratit će ga na što? Na kraj 12. mjeseca, nakon što su već i ovako i onako svi digli cijene. Meni je to, u stvari, tragikomično. Jer s jedne strane je smiješno, ali ne možeš se smijati na ono što je građanima, u stvari, mučno. A to je da si brojne stvari koje su si prije godinu dana mogli priuštiti, danas ne mogu. Zato mi iz SDP-a opetovano inzistiramo i ponavljamo, isto kao što smo i 2022. govorili, da pristup borbi protiv inflacije mora biti drugačiji od onoga kojeg vodi vlada Republike Hrvatske na čelu sa HDZ-om i Plenkovićem. A to je kako pomoći ljudima osigurati da im primanja, da im prihodi budu veći. 3 konkretna prijedloga. Novi način usklađenja mirovina, koji će osigurati da mirovine rastu po većoj stopi i da ne gube vrijednost u vremenu inflacije. Uz, naravno, kompenzaciju za 2022. godinu. 2. Rasterećenje poreza na dohodak i rasterećenje, porezno rasterećenje plaća, kako bi ljudima ostajalo, do nove godine smo govorili o 200-300 kuna, danas govorimo o 30 do 40 eura više u novčaniku. 3. A to smo imali prilike kroz izmjene zakona o radu, osigurati da svi dodaci, a ne samo oni za rad nedjeljom, radnicima budu plaćeni. A to je prekovremeni rad, smjenski rad i tako dalje. To su stvari koje već danas možemo napraviti kako bi osigurali našim sugrađanima da se sa ovom inflacijom mogu bolje nositi. A koliko je vlada neodgovorna, pokazat ću vam samo na jednom primjeru. Nakon povećanja minimalne plaće koje se dogodilo od 1.1. koje je usklađeno i sa određenim europskim pravilima, i oni koji primaju minimalac ponovno su postali obveznici plaćanja poreza na dohodak. A to se ne bi dogodilo da je prihvaćen SDP-ov prijedlog i da je porezni odbitak, osobni odbitak od poreza na dohodak povećan. Imamo priliku, imamo vremena, SDP za sve ovo ima svoje prijedloge u proceduri, ajmo napraviti nešto da pomognemo građanima ove zemlje da se mogu nositi sa inflacijom, ali onda napravimo nešto konkretno, nešto korisno,
a nemojmo se samo naslikavati pred kamerama i praviti da nešto radimo, znajući da nećemo postići ništa, a upravo to je ono što ovih dana čini Andrej Plenković. I da, za kraj. Izjava da su trgovci, povećavši cijenu, naštetili vladi, je degutantna. Naštetili su hrvatskim građanima koji te cijene moraju platiti. Hvala, ako imate pitanja, tu sam. Dakle, već sam nešto o tome spomenuo, ponovit ću. Na koje cijene idu? Idu na cijene s kraja 12. mjeseca. Kada je velik dio povećanja se već dogodio. Dakle, realno, to neće biti dramatična pomoć građanima, iako neka hoće biti. A drugo, prijetnja povećanjem poreza, smanjivanjem subvencija. Ajmo se ne zavaravati. Ako do toga dođe, tko će tu razliku platiti? Pa neće Andrej Plenković. Platit će građani. Jer će trgovci na njih prevaliti te cijene. A što je najgore od svega, vlada će trljati ruke, jer će onda od tih poreza koje je prevalila na teret građana koji imaju sve manje i manje, ona ubrati dodatan novac. Dakle, to je promašeno. Promašeno. Mi se u ovom trenutku moramo prije svega posvetiti tome kako da ljudi imaju više, da mogu živjeti bolje, da mogu živjeti dostojanstveno, da mogu živjeti normalno i da se mogu nositi sa ovakvim povećanjem cijena.